Ovo je Margarita. Ona voli velika društva, ćevape s kajmakom i sve što vole mladi. Ona voli i vježbati, ali je nedavno rodila i ima čak dvoje djece. Kako li će to sve stići? Pa što nije lijepo biti na dva mjesta u isto vrijeme? Uglavnom, ja ću se truditi biti što kraće, što sažetija, zato što znam da niko ne voli upaliti video i gledati beskonačan uvod, ali nešto ipak trebamo reći o ovome što ćemo tu raditi. Znači, riječ je o treningu posebno prilagođenom za rodilje. Nebitno na koji način smo rodili, dakle, da li carskim rezom ili prirodno, bit će pitanje znači koliko dugo treba da bi krenuli vježbati. To se moraš porazgovarati sa svojim doktorom, to mi tu ne možemo pomoći. Radit ćemo vježbe koje su bazirane najviše na taj srednji dio, dakle na kor, da bi vratili mišiće trbuha koje je najviše pretrpio u najbliže onome što su bili prije nego što smo rodili. Intenzitet vježbe će se podizati što idemo dublje unutar vježbi, međutim prvi mjesec je jako bitan da se napravi točno u ovim redoslijedom, zato što je jako bitno povezati prvo te naše jadne trbušnjake na nulu i onda idemo dalje. Možete nam postavljati pitanja ispod komentarima ispod videa. Mi ćemo se truditi odgovoriti što bolje i što brže. Ja ću ih odgovarati iz pozicije mame, a Marko iz pozicije trenera koji je složio ove sve treninge. Nadam se da vam neće biti dosadno, trudit ćemo se biti dinamični. I eto, idemo se presući, idemo vježbati. Hej, vani sunce peče, svirištiljamo. Sutra krećemo s treninzima.